Evo me, dragi naši gledatelji, a evo i vas u još jednom backstage-u. Odmah ću vam otkriti da ovu emisiju radimo doslovno iz Opatije i Rijeke. Naime, svi prilozi koje ćete vidjeti snimljeni su na i oko dodjele jubilarnog 20. Porina. Naime, ako ste i gledali prijenos, niste mogli vidjeti sva događanja organizirana tijekom Porin vikenda. Zato smo mi tu i zato vam je najbolje uvaliti se u najdražu fotelju i uroniti s nama u novi backstage. Idemo! Opća napokon ima hit godine. Mižerija naša svagdašnja. Parni valjak na CMC festivalu. Novi album Crvene jabuke. Osmogodišnji gitarist oduševio na dodjeli nagrada status. Sara Renar prodala auto da bi objavila album. Opatija dva dana u znaku Rajka Dujmića. Počinjemo naravno s dodjelom Porina. Bilo je zanimljivo. Mnogi su poslije javljali o iznenađenjima i razočaranjima, neki se pak gubili u kurtoaznim čestitkama. No nećemo se upuštati u tračeve, tome služe neke druge emisije na nekim drugim televizijama. Kreće reportaža s dodjele Porina u Rijeci. Kad bi se gledalo po broju nominacija, a i nekim reakcijama u dvorani, Toni Cetinski je bio razočaran, jer je, iako najnominiraniji, dobio samo nagradu u kategoriji najboljeg pop albuma. S druge strane, grupa Majales nakon 12-godišnje stanke, novi album 2 može od sada zvati albumom godine. Neko se sigurno skriva, u moj mašti se je razmišljalo o tome da bi se jednog dana ovo dogodilo, da bi se nešto trebalo reći. Ovaj album je nastao u radionici ljudi koji su skeptični i kritični prema Porinu. Ja se nadam da je sad struka i sve dokazalo da bi se svi mogli vratiti na jedno mjesto, vratiti dostojanstvo hrvatskoj glazbi i mediji. Pomognite nam da vam ne moramo nositi cice, guzice i atrakcije. Budite s nama u trenucima kad nastaju emocije za ovakav album, a ja, ima puno takvih albuma i puno kvalitetne glazbe. Struka je večeras, ja vjerujem, pokazala svima da smo možda malo spremni za neki bolji svijet. Do kraja svijeta idem za tobom jer te volim. Opća opasnost je napokon dobila Porina za hit godine i to za pjesmu Tvoje ime čuvam. Posebno je to zanimljivo kada se zna da im je Porin u jedinoj kategoriji u kojoj glasuje publika prošle godine za malo izmaknuo. Svaka nagrada je sigurno bitna i znači puno, a pogotovo u ovom svijetu gdje je to Porin pa dodjela za ono što radiš, znači neko nagrađuje, apsolutno prije svega što je publika tu mira, znači tu nema sad ko za stolom ljudi sjede i dogovaraju se što i kako. Ovo ljudi jednostavno sjede u kući i misle, hoću ovo ili ono, znači ovo trgovinu, uđeš, biraš ono što ti paši. Tako su i sada izglasali opću opasnost, ljudi koji su sjedili i rekli ja hoću opću opasnost da pobjedi, tako da je tu s te strane sigurno veća priča i pobjeda, samim tim što smo uopće i ušli u taj džir, gotovo jer evo, album je već 2 godine, pjesma jeste, prošle godine bila stvarno ono, hit na svim radio postavima, još uvijek se na kraju krajeva drži visoko ono, na ljestvicama. Ali, kažem, ta nagrada od strane publike, to je mislim, ipak nagrada definitivno za stav naš uloženi trud i rad. To vrijeme, pa evo, i ova pjesma sad vidjet ću, ide i novo, možda se dogodi opet. Lijepi moj živote, srce mi se smije i tada pjevam ovu pjesmu staru. Neno Belan i Ljetno kino imaju pjesmu godine. Riječ je o pjesmi Ulicama grada, pjesma sreće. To mene kao autora da kako ispunjava i eto, nekako sam sretan da su ljudi prepoznali vibraciju te pjesme koja je u stvari jednostavna i pozitivna sa jednom esencijalnom porukom, a to je da trebamo uživati i živjeti svoj život. Prosti što pjesmo povraćam po tebi. Najboljim rock albumom proglašen je album Kundera Damira Urbana i Četvorke. Urban je napokon bio zadovoljan jer se često bunio što ga nominiraju u neprimjerenim kategorijama. I obično se nominiraju nekakve paralelne kategorije, ali ova mi je bitna jer nekako uvijek mislim da to što mi radimo rock and roll, a
ali svrstavaju nas uvijek u druge. Evo, počeo sam se bojao da ćemo početi dobiti nominacije za jazz album, majke mi, ali rock nikako je. Porina za najbolju muško vokalnu izvedbu opet je dobio Massimo i tako u toj kategoriji prestigao Olivera Dragojevića. Jasno da je divno imati takvo poštovanje kolega, ali vjerujte mi, najponosniji sam kada odem ili u Beograd, ili u Ljubljanu, ili u Sarajevo, pa kad mi prilaze ljudi i govore kakav je bio Porin, pa kako vi nagradu imate, pa kako je to izgledalo, kako to zvuči uživo. Vjerujte mi, nismo ono u ravni ono evropskih najjačih zemalja u živom prijenosu glazbe. Stvarno dobro to izgleda i zvuči. Porina za najbolju žensku vokalnu izvedbu jako je konkurenciji odnijela Radvika Šverko za skladbu You're So Beautiful s live albuma Still Standing. I ove godine Porina za najbolji album zabavne glazbe, baš kao i prošle, dobila Klapa. Ovog je puta riječ o Klapi Kambi iz Kaštel Kambelovca i albumu Od zipke do križa. Od zipke do križa, ljubav si i mriža, u stolje se pisme veste i portiža. Novi izvođač godine je Mario Huljev. Mnogi su ga tiho ili nešto glasnije hvalili, ali sada ima i nagradu struke, a i iskren je pa priznaje da mu prije nastupa na dodjeli nije baš bilo svejedno. Bude malo gusto i budeš malo nervozan i misliš se i mozak ti vrvi kak ćeš sad i da li će sve štimat, ali šta znam, danas mi je bio dosta napedan, evo moram priznat, ali kad sam se popao gore, nekako je sve spasnilo, tako da, super. Matija Dedić, bez obzira na činjenicu da sad već ima 20-ak Porina, nije skrivao zadovoljstvo da su glasači album Family, snimljen s jazz orkestrom HRT-a, proglasili najboljim jazz albumom. Ali uvijek, znaš, dovedete u poziciju, dođi, pa ti je stalo do toga. Eto, napravio sam jedan mali pomak da nisam, recimo, htio svirat u live prenosu, da ne napravim i to milijonti put. Sretan sam, kako ne, i zbog Big Benda i maestra Glojnarića, svih. Eto, Kroacije hvala, Kroacija se potrudila. To moj čača više prati nego ja, koliko se firma trudila i eto. Evo rekao si 21. Gdje su svi ti Porini, imaš li neko posebno mjesto gdje ih čuvaš? Neki su ovdje, neki su u Punice u Splitu, neki su na Hvaru, neki su u Šibeniku, neki su u mojoj sobi gdje sam odrasao kod matera i čače, ok, neke sam i dao nekim prijateljima. Ali kažem ti, znaš, ono, to traje od 97. godine, a uvijek te dovedu u poziciju, znaš, da ti je ono drago da dobiješ, a i malo manje ti je drago da ne dobiješ. I eto. I ovo želim podijeliti s vama. Ponovno smo od Coca-Cola dobili bočicu. Ovaj puta je to bočica za CMC. Piše na njoj CMC. A što je najbolje, ovakvih personaliziranih bočica Coca-Cola ima još. U trgovinama, naravno, ne kod mene u studiju. Na njima je 150 različitih muških i ženskih imena, tako da ćete vrlo vjerojatno uspjeti pronaći bočicu za svojim imenom ili imenom dobrog frenda ili frendice, dečka, cure, brata, sestre itd. Uglavnom, vrlo zgodan poklon. Idemo dalje s emisijom. Stigli smo do infobloka. Iako je tjedan prošao u odjecima Sporina, ima vijesti, jer je sve više svirki i novih albuma. Krećemo 3-4 sad. Mižerija ide doma. Tako bismo mogli sažeti rasplet prve polufinalne večeri Eurosonga u švedskom Malmeu. Šira bi verzija glasila da Hrvatska opet nije uspjela ovog puta s Klapom ući u finale tog natjecanja, komentari i reakcije su različiti. Od onih koji tvrde da su znali da od toga neće biti ništa, pa do članova Klape, inventivno nazvane Klapa s mora, koji su jako tužni.
Parni Valjake će prvog dana CMC festivala 14. lipnja održati veliki koncert na Vodičkoj pozornici. Prije toga će nakon 4 godine nastupiti u Dubrovniku. Naime, riječ je o Unplugged koncertu u subotu 25. svibnja kojim će zatvoriti zimsko-proljetnu sezonu u klubu Revelin. Inače, Valjak je nakon dvogodišnje diskografske stanke nedavno objavio novi singl Samo da znaš, kojim najavljuje i novi album Za Lipanj. Grupa Radio Luksemburg novim singlom 100 metara do sreće najavljuje istoimeni novi studijski album. Drugi bi album zagrebačkog benda u prodaji trebao biti za nekoliko mjeseci. Za autorski rukopis i dalje je zaslužan Zoran Beloš-Beli, autor nekih prijašnjih hitova kao što su Ako nemam te tvoje boje, Kad sam te poljubio i Hrabri se nelome, koji im je prije 2 godine donio Porina u kategoriji najboljeg novog izvođača godine. Ja imam neke fore, da na te ne mislim i ne vidim sud, u kalendaru mome. Crvena jabuka ima novi album koji će se zvati Nek bude ljubav. Album je sniman u Zagrebu, Dortmundu, Sarajevu i Beogradu uz 15 novosnimljenih pjesama. Na albumu će se naći i live verzija dueta grupe s Halidom Bešlićem Pjesma godinama, koja je snimljena na turneji Karlovačko live 2010. Uz taj duet album sadrži još nekoliko vokalnih suradnji. Kemal Monteno gostuje u pjesmi Crveni poljupci, Karlo Martinović Uvjerujem, a grupa Neverne bebe snimila je sa Žerom svoju pjesmu Ovoj kraj. Vodila su meni Beatlesi, dakle ta tematika, šta je u meni glazba, dakle nešto, dakle što treba da ti nadopuni život, dakle ja poštujem te druge ljude koji mi nešto drugo treba da govore kroz pjesme, ali ja ću li gotovo ti nekim stvarima koje te to ono, popodne, navečer, te lijepo kad se voziš slušati, tako dalje. Onaj, i to sad vidim, dakle ja na koncertima, dakle generacije tinejdžera iz 80-ih godina, imaš i današnje tinejdžere, pa kad vidiš jedno koncert, sve je ista atmosfera, ne znaš što ima 50 godina, a ova ima 18. Dakle, pjesma isto funkcionira, da staviš snimak Zovna s ulice iz ove godine i 88. isto te slikati koncert, dakle, potpuno isto. Dakle, ta emocija ostala je ljudima i uvijek će ostati, dakle, i današnji tinejdžer za 20 godina, on će ipak poželiti da se sjeća svog zaljivanja, plesa, ne znam, dobrog tuluma i tako dalje, tako dalje. Koncert na dvorana Vatroslav Lisinski može se pohvaliti 40. obljetnicom koju će ove godine dostojno i proslaviti. Upravo će ondje i 40. rođendan benda proslaviti poznati rokeri Teška industrija. Veza između propadala i koncertne dvorane ipak je malo dublja. Plakate Lisinskog, njegovih je ruku djelo. 15.10. u ovom prostoru, nadamo se da će CMC podržati to medijski, ćemo proslaviti na jedan jako, jako zanimljiv i jako lijep. Ovaj dobar koncert, malo drugačiji nego što je inače. Lijepo je da se to poklopilo, da je 73. u biti i Teška industrija i Lisinski da su počeli. Ovaj, ali inače, taj nam je jako dobra ideja u ovom prostoru napraviti koncert koji će biti definitivno biti rock koncert, ali koji će imati nekakve inovacije, imat ćemo drage goste. Ljubitelji klasike i poznavatelji programa koncertne dvorane dobro su upoznati s programom Lisinski subotom. Jedan od koncepta programa jest upoznavanje s onim što je dvorana bila u povijesti, podsjetnik na velike orkestre i izvođače. Drugi koncept je bio dati neku poruku sa tom sezonom, dakle ne napraviti samo jedan izlog različitih umjetnika koji su evo ovog trenutka dostupni na tržištu, pa ako imamo novac ćemo ih poslati da dođu u dvoranu, nego napraviti nešto, osmisliti neku poruku sa tom sezonom. Mislim da smo na dobrom tragu i da smo uspjeli u tome. Otvorit ćemo sezonu najme sa velikim spektakularnim izvedom ratnog rekvijema Benjamina Britna. Sara Renar, možda većini ime i prezime za sada ne znači mnogo, ali mislim da bi uskoro moglo, jer je riječ o mladoj glazbenici koja pjesme piše zadnjih 5 godina, a sada ima i prvi album nazvan Djeca. Predstavila se uživo novinarima okupljenim u Opatiji, pa je najbolje ne duljiti. Draga publiko, upoznajte Saru.
kaže zadnja nam je bitka. Evo jedna poruka za... Piše pjesme zadnjih 5 godina, a prije 2 godine je shvatila da bi od toga nešto moglo biti, pa je okupila bend. Otišli su u studio i snimili 10 pjesama. S inspiracijom nema problema. Neke pjesme su ljubavne, naravno, neke pjesme su ono izrazito socijalnog karaktera, mislim, neke pjesme sa pjesmama Murluke je evidentno o čemu se radi, ne? Tako da nema tu nekog prevelikog nekog pravila, ali u principu nešto što me se dojmi, nešto što me muči, sve može biti pjesma. Ne? Prvi album Djeca dobro je popraćen u medijima, a niti publika nije ostala ravnodušna. Moram priznati da sam se ugodno iznenadila, stvarno, mislim, ogroman je trud tu, ono, prodala sam auto da bi snimila album i ne znam, ne putujem baš, evo sad sam u Opatiji, ali ono, van države i tako, ne. Ovoga, i jako puno vremena sam uložila u to, ali ono, baš sad nisam, ono, da, nisam mislila da će biti da dajem izjavu za CMC ili bilo što tako, tako da ono, da, ono, sretna sam. Nisam zapravo ništa kalkulirala iskreno, ono, jer mislim da sam htjela igrati na tu kartu da ono, radim popis muljke i da se pojavljam okolo malte ne u kupačem, ono, to bi bila skroz druga tema, ali nisam, ono, ne pada mi na pamet, mislim, bitna je muzika. U tom smislu više volim i na radiju nastupati jer onda taj vizualni element potpuno izostaje i ljudi se stvarno fokusiraju na pjesmu. Tako da, ne, mislim, jedina kalkulacija koja je u igri je kad od 10 stvari biraš koja će stvar ići kao single. Sara je skromna i svjesna kako je mladom glazbeniku teško probiti se na glazbenu scenu i na njoj opstati. S jedne strane, svako može dobiti svoje 3 sekunde na internetu, ali je problem što onda svi krenu to raditi. Onda se na neki način treba izboriti za neki svoj medijski prostor, to govorim sad o medijskom prostoru, za ovoga, da bi prenosio svoju muziku, a ono, mislim, to je to u biti. Nitko u obitelji ne bavi se glazbom, ali im je njihova kritika pjesama jako važna. Što se muzičke kritike tiče, mislim, teško mi je reći, zato jer velik dio glazbe je subjektivan dojam. I sad, teško mi je izdvojiti, ali ono što vidim je i što je meni drago da ono razni kritičari ističu razne pjesme, što znači da ono nije, što očito znači da ima neke kvalitete u svemu tome, pa ono toliko mi to daje malo ono poleta da radim dalje. Ne usudi se raditi neke velike planove, za sada želi što više nastupati. Krenuli smo sad pomalo raditi skice za nove stvari. Ne znam, neću se zaletavati tako skoro odmah u studio, ali ono, ideja ima na pretek, ne? Ali definitivno ono, broj jedan mi je što više koncerata imate. Gotovo je samo zdravje sjećanje na nas. Gotovo je, oni dolaze, nema nam više zbog. Mnogi za našeg sljedećeg sugovornika govore da je jedan od najboljih hrvatskih gitarista. Sudeći po prikazanom na maloj opatijskoj promociji, blizu su istine. Virtuozni je gitarist u Opatiji promovirao novi album Mare Nostrum, sniman u Londonu. Evo je razgovora s Halom samo u backstage-u. Sam album je rađen zadnjih nekakvih godinu i pol dana. Eto, kao što sam rekao, imali smo priliku i čast surađivati sa eminentnim svjetskim glazbenicima kao što je producent BJ Cole, koji je napravio zaista izvrstan posao od ovog albuma. Tu je i tonski snimatelj Steve Onist, koji je inače i vlasnik studija Rock of London. Mi smo realizirali album, mislim da je sve ispalo izvrsno, što govore, eto, znači prve nekakve reakcije izvana, eto i naše recenzije kod nas su više nego pozitivne, pa se nadam da će cijela priča završiti sa puno više nastupa. Album je znači sniman kao što se izvodi na koncertu, dakle to je ono, znači ako se napravi greška, ide se ispočetka i onda se gledaju nekakve granice tolerancije, znači prvi, drugi, treći take i idemo staviti na CD. S tom razlikom što je svaka skladba, što je neobično za ovaj, fah glazbe, svaka skladba je svirana dva puta i onda se ta dva signala su se razdvojila panoramski potpuno lijevu i potpuno desnu stranu panoramskog spektra, što čini taj prirodni korus efekt koji daje, da bi laik objasnio, recimo, nekakvu širinu, nekakvu širu dimenziju zvučne kulise. Sam naziv albuma Mare Nostrum
znači sugerira da se radi o primorskom, znači obalnom dijelu Hrvatske, to su znači nazivi koji su Rimljani upotrebljavali za Mediteransko more, a zašto je to tako, to znači je datirao još od mojih početaka, jer ja sam u stvari čak prije nego što sam počeo ići u glazbenu školu svirao na feštama kućnim sa mojim tatom koji je malo svirao gitaru, znači on je obično imao repertoar sastavljen od dalmatinskih skladbi, makedonskih isto, ali uglavnom su recimo to bile dalmatinske skladbe koje su znači moja familija skupa sa svojim prijateljima pjevala, znači ja sam tu uvijek njih pratio i imam dakle od tog doba još nekakvu sklonost ka tom izričaju, s time da sam naravno i u školi svirao mandolinu i to prije nego gitaru, tako da mandolina se kasnije provlačila kroz moje albume. Drago mi je što je taj moj rad dobro prihvaćen, ali znači su recenzije dobre, što sam stekao puno prijatelja, znači da zaista evo to znači i sa organizacijom mog festivala u Rijeci koji je svake godine ide u listopadu, pa plus još sa Castle Blues festivalom i Baške International Guitar festivalom, dakle i tu znači stječemo brojne kontakte, to je sve posljedice u stvari nekakvog koncertne aktivnosti tijekom posljednjih 10 godina, odnosno poglavito poslije albuma Trilogy, posljednjeg trostrukog albuma koji je recimo u Hrvatskoj nije toliko pažnju izazvao u medijskom smislu, znači temeljem tog albuma sam recimo dobio brojne nastupe u inozemstvu i mislim Hrvatska se nema tu čega stiditi, dakle naši glazbenici su isto vrijedni koji vani, nisam samo tu ja, dakle i drugi su isto tu vrijedni i to je samo to je samo jedno iskrivljeno mišljenje, ne? Da je vani vlada nekakva bolja, ne znam, bolja klima, bolja produkcija. Naravno, razvijene zemlje imaju više novaca da ulažu u tu infrastrukturu, ali glazbenici kao glazbenici zaista su ono, naši vrhunski glazbenici su potpuno su u rangu svjetskih. Mislite da ste vidjeli gitaristu? Ok, jeste, ali ovaj koji slijedi će vas sigurno oduševiti. Naime, Frano Živković ima 8 godina, a ukrao je show, što bi rekli Amerikanci, na dodjeli nagrada status. Izašao dečko pred publiku, na licu mjesta naštimao gitaru i ostavio sve u dvorani bez teksta. Hrvatskoj glazbenoj uniji nije preostalo ništa nego dati mu člansku iskaznicu kao najmlađem članu u povijesti. Na kraju je Frano, uz pristanak mame, dao ekskluzivni intervju CMC televiziji, točnije našoj Ani Radišić. Pa ti si danas dobio posebnu iskaznicu. Kakvu iskaznicu si to dobio? Šta je to? Pa... ja baš ne znam, nekakva članska. Članska iskaznica, dobro. Ne znam točno kako je. Ne znaš točno kakva je. Pa to je od Hrvatske glazbene unije, što znači da si ti danas postao službeno glazbenik. Ali ti si glazbenik već dugo, jel tako? Imaš samo 8 godina, a sviraš od kada? Od, recimo, 2,5 godine. Sviraš gitaru od 2,5 godine, ali ti sviraš još neke instrumente? Da, violinu. Uh-huh. To sviram od, recimo, 4,5, 5. I? Klavir, to sam počeo, recimo, pred godinu i pol. A što najviše voliš svirat? Gitaru. Gitaru. Gitaru i učiš sa jednim profesorom, jel tako? Da. Već dugo vremena vježbaš? Da. Koliko vježbaš? Svaki dan? Pola sata, sat vremena. Zato što ti dobro vježbaš, odnosno puno vježbaš, lijepo si nam izveo danas jednu stvar koju si svirao na dodjeli statusa. Što si svirao, hoćeš nam reći? Svirao sam silbu. A silba ima isto jednu posebnu priču. To je zapravo i otok. Mhm. Gdje ti voliš ljetovati, ili? Da. Ali silbu je napisao netko poznat tebi.
Ne samo poznat, nego... Nego? To mi je napisao dida i još jedan njegov prijatelj. I što još najviše voliš svirati? Kakvu glazbu voliš? Klasičnu glazbu svirati, ali voliš i drugčiju vrstu glazbe svirati? Volim finger picking. A što je finger picking, hoćeš nam reći? Isto je neka vrsta glazbe. A nedavno si svirao na jednom velikom koncertu sa velikim glazbenikom. Hoćeš nam ti reći ili moram ja reći? Zerto. Sa Tom i Emanuelom si svirao, jel' da. Tako? Da. Aha, i kako je bilo? Hoćeš nam malo ispričati? Bilo je super. Zabavno. A što si svirao tamo? Halfway Home i Windy and Warm. I bilo je lijepo? Da. A reci mi kako ti je danas bilo ovdje? Ti si dakle danas postao član sa ovim svim velikim ljudima, glazbenik, dobio si svoju iskaznicu. Kako ti je bilo? Jesi sretan zbog toga? Da. Zovem se Frano i želim pozdrav svim gledateljima CMC-a. Sad se dobro držite jer smo za kraj ostavili izvještaj s partija nad partijima. Naime, Jugoton TV je u Opatiji organizirao veliku proslavu Rajka Dujmića, dobitnika Porina za životno djelo. Do ranog smo jutra slavili, ali i lovili sugovornike kako bi nam ocijenili glazbenika koji je napisao 1800 pjesama, od kojih smo se uz mnoge zaljubljivali, vjenčali, rastajali ili napijali. Vode naravno. Ide prilog, a idem i ja. Budite dobri i veseli. Bok! Već je tradicionalno partij Jugoton TV-a najbolje posjećeni događaj u sklopu Dana Porina, pa je tako bilo i ovaj puta. Slavio se život i glazbeni opus Rajka Dujmića do ranih jutarnjih sati, a mi smo odmah na početku, dok su gosti još bili razgovorljivi i razgovjetni, ušli među njih. Bili su tu prijatelji i kolege koji iskreno vole Rajka. Mnogo u srednjoj školi, srednjoj glazbenoj smo bili zajedno markirali i tako da, ono... Dijelimo neku povijest zajedničku. Mnogi su komentirali da tek sad očekuju još puno od njega. Kako vi komentirate? Čujte, obzirom da nagrade za životno djelo idu ljudima starije životne dobi, a on to još uvijek nije, tako da smo mu stavili jedno veliko breme na pleća, pa nadam se da će se znatno nositi s tim. Ne? Kad poteku raznobojne tekućine, naviru uspomene. Neke se ne smiju, ali neke mogu prepričati. Bilo je to davno, u Beogradu su imali koncert, mi smo bili iznenađenje na koncertu, tad je bila Jesen u meni izašla, bio veliki hit i mi smo se trebali, u stvari, ja sam se trebao pojaviti u mraku i pjevat Milenu. I normalno u mraku sam krenuo pjevat Milenu, da bi normalno to u muzičkom žargonu prođe jedan vers pa ponovo se uđe, ali ja sam propustio još jedan vers pa sam pogrešio, ne? Ali sam do kraja pjesme grešio na isti način. Tada je pokojni Moka, čini mi se, rekao Sanji, kaže, evo vidiš dijete šta je pravi profesionalac, kad greši isto greši, ne mijenja greške, kaže. Tak fenomenalno bilo, mislim, vežu nas puno dobrih druženja, dobrih događaja, a i veže nas glazba definitivno. Iako smo mogli pretpostaviti koji će biti odgovor, pitali smo okupljene glazbenike koja im je najdraža Rajkova pjesma. Od naših zajedničkih pjesama, Milena generacija je draga je meni, kad Sanja pjeva Još te volim, draga mi je, bilo mi je prvi put. Volim kako on pjeva Ako se rastanemo. Uglavnom, jako je teško napraviti taj izbor. Volim iz one prve faze Košulju plavu sa Momčilom Popadićem, sa Doni Stevo, imaju tu sjajnu. Mislim, znaš šta, u takvim opusima svaka mogućnost izbora, posebno ovakvog ad hoc,
Milena generacija ima jednu rečenicu, ko nam je ukrao dušu, znam da mi je to uvijek bilo dobro. Oni su jedan izraz, ono jedan vrhunski evropski pop band. I da nisu imali problem negativne geografije kao što i mi i još neki izvođači ovdje imamo, oni bi bili uz bok Abi ili ne znam, ovako tom profilu bendova. Samo da je neki drugi jezik bio u pitanju. Sjećam se još iz nekog vremena prije 20-ak godina kad je bila Milena generacija. Mislim da je to jedno vrijeme bio jedan tako veliki hit kojeg sam svjedočio svaki dan kad upalim radio. I mogu reći da je to možda meni jedno od ljepših njegovih pjesama, pa onda ne mogu izabrati najljepšu, a posebno moram reći da imao sam tu sreću da u svojoj karijeri imam i njegovu pjesmu u svom repertuaru, ona se zove Večerasi lijepa, i to je isto jedna od najljepših pjesama koje sam ja u životu pjevao. Pa dobro, ove koje su i stadionske, i ovo recimo košulja plava. A niste u plavoj košulji, a trebali ste doći obučeni? Ne, imao sam, skinuo sam je malo prije. Onda recimo, ono, kako je dobro vidjeti to opet, to je himna bila jedno vrijeme, tako da ima i puno stvarno, to su. To je jedan od prvih bendova čije smo ploče sestre jako povali. A Rajko kao Rajko, drag, presretan što može slaviti. Zapravo se tek sad nakupilo dovoljno ljubavi, emocija, odnosa, života. Tek sad u ovim godinama kad je svaka nova kao uvreda, meni ne. Meni je svaka nova godina mi je kao dar. I svačam ih u poklon i dužan sam ostaviti svim svojim prijateljima, ljudima koji vole moje zvukovlje, još barem toliko pjesama, a sad ima 1800, ne znam koliko, pa još toliko, i onda sam negdje prema Đorđu Novkoviću. Vidite mi svi ovi ljudi koji su se okupili večeras zbog vas, se lijepo osjeća. Da, nisu se kupili zbog mene, nisam ja tako važna ni posebna osoba, ali sam ugrađen u ljubavi, u živote, u krevete, u svašta. Recite mi, u ovoj dobi već ste dobili životnoga Porina, što vam znači taj Porin? Sigurno je najdraži od svih ostalih dobi. Ovako, neko bi to shvatio kao sad je gotovo i ajde u penziju. Međutim, za mene ko da sam se upisao u prvi razred osnovne. A sad, ajmo iz početka. Jel se sjećate koja je prva pjesma koju ste napisali? Smij se, 1972. Boom festival u Ljubljani. Grupa Marina Škrtića. Kome ste je prvom pokazali? Je li vas bilo strah pokazati, iznijeti to na svjetlo dana? Ma ja, inače sam plah na riječima. Ne volim govoriti, pa onda svi znaju pravu istinu o meni.